došle u stvari na ideju tako da sam ja počela raditi predstavu i onda mi trebala neka struktura koja je slična strukturi tijela. I onda šta bolje nego nekakve linije, znate kako mišić izgleda, on je onako kao mesina, ne? I u toj mesini imate ove linije koje se vežu, to su u stvari male strukturice linijske, kako naravno u kojem ima par više vrsta mišića. Boli nas na svim dijelovima tijela, ali nekako je zanimljivo vidjeti u stvari taj prozirni materijal kako se preko tijela, kako klizi preko tijela. Ruke mi se nisu nikad raskrvarile, ali ostavlja tako još, baš kad sam intenzivno radila na predstavi, ne bi mogla ići spavati tako da okrenem ruke prema plahti, nego bi morala staviti na zraku ili hladiti ih nekako, jer su me baš pekle su me od korištenja. Znači, akrobacije na svili zahtijevaju nekakav prostor kojim se može objesiti svila. Ne mora biti prostor, može biti samo grana, može biti kran. Super je u stvari kretati se u zraku i nekako imati taj moment slobodnog pada koji se dogodio u svakom saltu. Jedan od mojih prvih javnih nastupa bio je na otoku Braču u Sutivanu na festivalu Vanka Regula gdje smo objesili za zvonik, na primjer. Pa su me tako s koloturom odvodili. Tako, ja sam visila usred te uvale, zatim sa drveća, mostova, na bazenu, to jest iznad bazena. Strah uglavnom nije. Mislim, ne bi smio biti jer ako se pojavi strah onda stvarno postaje nesigurno. Mislim, to je tako. Tako vidim i na treningu, kad vodim trening, kad ljudi postane strah, onda stvarno izgube pojam gdje je tijelo, gdje je svila, šta trebaju napraviti. Kada sam ja izašla, još je preko mene išla 3D projekcija, gdje su padale zgrade skupa sa mnom. Kad sam ja padala, ljudi su skoro počeli vrištati. Ili to su mi poslije mladinci rekli, da su se okretali i ovako davali signal.